važna. O tome razmišljamo već dugo vremena, no eto kako se u kontinuitetu problem o kojem ću govoriti nastavlja, odlučile smo to pokušati staviti pod nekakvu kontrolu te se obratiti i državi koja je zapravo nadležna za rješavanje takvih problema. Dakle, svi manje više već znate da Autonomna ženska kuća Zagreb uspješno pruža direktnu podršku i pomoć ženama koje su preživjele muško nasilje, naravno i njihovoj djeci, već duže od 33 godine. Feminističkim principima rada i neumornim zalaganjem aktivistica AŽKZ-a spašeni su zaista brojni životi i zdravlje žena i njihove djece koje su preživjele nasilje. Ja kao suosnivačica ove organizacije, a danas umirovljena savjetnica, iz privatnih razloga rijeđe istupam u javnosti i rijeđe se pojavljujem u medijima. Ali to doista činim uvijek kada procijenim da je dostignuta kritična razina opasnosti za žene i njihovu djecu, njihove živote, sigurnosti i dostojanstva. Ono što se događa, sad dolazimo na sukus priče, na Zagrebačkom glavnom trgu i u drugim gradovima, to je zapravo nasilje upakirano u ekstremistički, vjerski proizvod kojemu je namjera terorizirati žene i svoj utjecaj širiti u sve sfere ženskih života. Znate li vi uopće koliko nasilnika u sudnici plače, skrušeno moli za oprost, čak i pada na koljena pred sucima za kaznena djela fizičkog nasilja, silovanja ili trgovanja ženama? To je, nažalost, jako česta pojava, češća no što li možete zamisliti. Mi naime doista čujemo kad nam žene pričaju o tim strašnim iskustvima u sudnicama. Znate li da gotovo svi nasilnici tvrde da su pribjegavali nasilju samo zato jer je ona usisavala dok je gledao utakmicu, jer nije skuhala dobar ručak, jer nije suđ bilo oprano, djeca su plakala preglasno, a na kraju krajeva i on je došao kući premoren od posla. To su sve razlozi koje nasilnici za počinjeno nasilje nad ženom i djecom navode. Ja vas pitam, jesu li to ti duhovni autoriteti zbog kojeg bi žene trebale odustati od sebe i predati im vlastitu autonomiju? Pozivam državu da bez daljnjih odlaganja reagira i primjeni zakonske propise koji su dovoljno jasni da budu primijenjeni u modernom demokratskom društvu. Radi se o primjeni i zaštiti načela koje je naša država prihvatila kada je ratificirala Evropsku konvenciju o zaštiti ljudskih prava te kada je prihvatila Evropsku pravnu stečevinu. To pravno nasljeđe koje nas obavezuje da poštujemo žene u društvu i osiguramo im autonomiju koja im pripada rođenjem, ne tolerira i ne prihvaća tobožnju slobodu izražavanja i javnog okupljanja, koje uporno gazi po teško stečenim ženskim pravima. Pod krinkom molitve na javnim mjestima izvan sakralnih objekata zadnjih 20 mjeseci se građanke i građani ponižavaju i uznemiravaju, te se od takozvanih pod navodnike duhovnih autoriteta poziva na deprivaciju već davno stečenih ženskih prava. Svima koji znaju čitati Ustav RH i zakone, jasno je o čemu se ovdje radi i jasno je da nema govora o poštovanju prava na slobodu izražavanja i prava na molitvu. Vlastiti integritet, autonomiju, same odlučuju o svim aspektima svog života, a naročito o vlastitom tijelu. Pitam državu s ovoga mjesta, zašto ne štitite ljudska prava žena? Zašto dozvoljavate ovakvo nametljivo ponašanje koje se kontinuirano ponavlja i ne prestaje? Zašto ne primjenjujete zakon o suzbijanju diskriminacije i kazneni zakon? Takozvani pod navodnike ratnici i vitezovi u formacijama tobože mole, oni zapravo vrijeđaju zdrav razum, ali i iznad toga. Oni stvaraju platformu za toleranciju nasilja i neravnopravnosti žena, te tako pozivaju društvo na diskriminaciju žena. Sa svrhom pomoći državi, jer puno puta do sada smo pomagale državi, bez obzira tko vodio vladu i koja stranka bila na vlasti,
na način da smo davale prijedloge nacrta zakona koji bi poboljšale nešto što je loše i pretvorile to u nešto što je bolje. Naš pravni tim to sjajno radi. Zato smo ovaj puta također pripremile prijedloge dopuna zakona da vam ih bude još da im bude lakše primjenjivati te zakone, jer zaživjela je određena praksa koja u svojoj naravi jest ništa drugo doli protupravna i mizogina. I stoga za kraj podsjećam da država ima obaveze aktivnog reagiranja, jer u protivnom i sama snosi odgovornost za posljedice koje nastaju. Očekujem brzu reakciju države i naravno za kraj stop moliteljima na javnim prostorima, stop nasilju nad ženama i ubojstvima žena. U kojem se po uzoru na neke druge europske zemlje predlaže uvođenje novog zakonskog članka koji glasi povreda prava žene na dobrovoljni prekid trudnoće. Autonomna ženska kuća Zagreb se pri izradi ovog prijedloga rukovodila brojnim informacijama koje su žene iznosile u savjetovalištu pravnom i psihološkom Autonomne ženske kuće Zagreb, u kojem su opisivale različite situacije koje su na njih djelovale zastrašujuće i uznemirujuće, a kada bi pristupale savjetovalištima ili bolnicama u nastojanju ostvarenja njihovog, na koncu konca, zakonskog prava. Ta svjedočanstva žena potaknuli su nevladinu organizaciju da krene u daljnje istraživanje o tome kakva je situacija u nekim drugim europskim zemljama, pa su zapravo u istraživanju se shvatilo da je možda neki najsličnija situacija pravna kao kod nas ona koja se već dogodila u Španjolskoj prije 2 godine, gdje su istraživanja pokazala njihova tada provedena identičan izlazni rezultat kao i u Hrvatskoj. I po uzoru na ono što je Španjolska napravila tada, ono što se u Njemačkoj također razgovara i priprema u smislu izmjena i dopuna zakona, Autonomna ženska kuća Zagreb je predložila taj članak zakona koji glasi: tko smeta ostvarivanje prava na dobrovoljni prekid trudnoće na način da uznemirava ženu radnjama ili ponašanjem koje predstavljaju neželjeno, nametljivo, uvredljivo, zastrašujuće ponašanje, ili na drugi način ometa ostvarivanje prava na dobrovoljni prekid trudnoće, kaznit će se određenom zatvorskom kaznom, ima i kvalificirani oblik. Nada se nevladina organizacija, s obzirom na razgovore koje je imala vezano za druge teme koje su se ticale rodno uvjetovanog nasilja u Ministarstvu pravosuđa u proteklim godinama, da će ovaj prijedlog biti pročitan, razmotren, da će se oformiti radna skupina koja će raspraviti sve aspekte i potrebu donošenja ovog prijedloga. Autonomna ženska kuća Zagreb smatra da se radi o neodgodivoj društvenoj potrebi koja ima legitiman cilj u demokratskom društvu i obraća se Ministarstvu pravosuđa sa ovim prijedlogom izmjena i dopuna Kaznenog zakona. Paralelno sa time podnosi današnjim danom još jedan prijedlog. Prijedlog, i to Ministarstvu unutarnjih poslova, prijedlog zakona i izmjena i dopuna zakona o javnom okupljanju. Taj prijedlog Autonomne ženske kuće Zagreb tiče se situacija svake prve subote na zagrebačkom i drugim gradskim trgovima. Naime, iako zakon o javnom okupljanju propisuje u svom članku kada se može ograničiti pravo na javno okupljanje, primijetilo se, analizirajući postupanje države u posljednjih 20 mjeseci, da ne dolazi do adekvatne primjene zakona o suzbijanju diskriminacije kao organskog zakona i da nije zaživjela hijerarhija zakonskih propisa na jedan adekvatan način.